15. februar je svjetski dan djece oboljele od raka. I ove godine, kao i svake godine dosad, MUDOR, Nacionalno udruženje roditelja djece oboljele od raka, obilježava ovaj dan. Svjetski dan djece bolesne od raka posvećen je prije svega, kao i MUDOR-ova svaka akcija, kao i ova današnja akcija, posvećen je za unapređenje liječenja djece bolesne od maligniteta, posvećena njihovo brizi o njima i brizi o njihovim porodicama. Pozivam Subotičane da nam se pridruže u centru grada na Trgu Slobode, kao što vidite mi se ovdje nalazimo, da svojim donacijama, svojim malim doprinosom pomognu ovoj nesebičnoj borbi. I da svakako veličaju naš događaj i da dođu da puste balone podrške u 13 časova. Baloni se puštaju svake godine znak podrške djece koje se trenutno bore i znak sjećanja na našu djecu koja nažalost nisu dobila bitke. Tako da još jedno da spozivam da nam se pridružite u što većem broju i veličati ovaj dan i da to svako koliko može svoj doprinos. Da li slučajno imate statističke podatke koliko trenutno u Srbiji ima dece obolelo od malignih oboljenja? U Srbiji, nažalost, svakog dana jedno novo dijete oboli od maligniteta i svake nedelje, nažalost, jedno dijete od maligniteta. To je ta porazna statistika protiv koje se mi borimo. Da li mogu da vas zamolim da prenesete ljudima delić tog osjećaja, kako izgleda za jednog roditelja suočavanje sa jednim poraznim rezultatom kada je u pitanju oboljenje deteta i kako izgleda dalja borba? Pa ja kao roditelj koji je postao prošao na sreću koji je stoga izašao sa pozitivnim rezultatom, obzirom kažem da su to strašne i teške i priče od trenutka kad saznate da vam je dete bolesno od maligniteta, vaš život iz korijena se promijeni, samo vaš život, vaše prijatelje, vaše porodice okrenu se na glavačka. Dvije godine traje liječenje od maligniteta, ponekad i mnogo duže. To su bitke koje traju godine. Godinama ste pod pritiskom nervoze, straha, bola, neizvjesnosti. Neizvjesnost je ono što je u ovim bolestima najgore. Jer vi nikada ne znate šta god da uradite, kakav će biti konačan ishod. Postoje priče koje imaju jako dobre prognoze pa se nažalost završe kobno, a postoje i one druge priče u kojima nemate nikakvu, dete skoro da nema pa nikakvu šansu, ali se izbori. Maligniteta je zbog toga vrlo teška, vrlo neizvjesna, vrlo opasna bolest. Još jednom ponavljam, borbe su dugačke, one traju godinama. Godinama treba ogromna snaga da se izborite sa svima što dječji malignitet nosi. Kako se bori to dijete, kako se bori njegova porodica i to ne znate da li je veći stres koji prolazi vaše dijete ili porodice. Zbog toga postoji udruženje MUDOR, jer njega su, ponavljam, osnovali roditelji koji su prošli kroz cijele te priče, bile one završene uspješno ili završene neuspješno. Malignitet je nešto što je, nažalost, svakodnevnica novih roditelja. I svi na neki način treba da damo doprinos u toj borbi da bi se olakšalo liječenje i da bi se na sve moguće načine pomoglo djeci koje su bolesna i njihovim porodicama. Šta bi bila vaša poruka roditeljima koji ulaze u ovu problematiku? Strpljenje. Strpljenje, jer ništa vas ne nauči strpljenju kao maligniteta. Jer ništa ne možete, jer često su vam vrlo vezane ruke. Najgori osjećaj za jednog roditelja kada vam se dijete bori sa ovakvom bolešću, ali ste bespomoćni.
Vi ste bespomoćni, vi iz dana u dan čekate rezultate i ne znate kakvi će biti. To su igre bez granica sa živcima. I strpljenje i negdje staloženost, koliko možete da budete staloženi, to zna svaki roditelj koji je prosto prošao i svi se mi negdje držimo između se zajedno pomažemo jedni drugima, zato što najbolje se te priče se najbolje razumiju među onima koji su priče prošle. Na koji način vam se mogu priključiti novi članovi? Postoje zvaničan sajt Nurdor Srbija, postoji Nurdor koji se zove Novom Sadu, postoji stranica Nurdorom Subotici gdje možete doći do svih naših podataka, svega što smo do sada uradili, gdje možete da se obavijestite o nama i kako i na koji način možete da nam pristupite. Rezultati današnje akcije će se ogledati između ostalog i u tome izgradnji završetka, izgradnje u stvari... Nastavku, ove godine. Završetku. Prošle godine počela je akcija izgradnje hematonkološkog odjeljenja u Nišu, koje je tada od 3 centra i 5 bolnica kojima se liječi dječji malignitet. I u najlošim stanju, sa najmanji kapaciteta i svega ostalog što je potrebno da se liječe djeca. Mi smo krenuli u tu borbu prošle godine na isti ovaj dan. I mogu da vam kažem da je odjeljenje hematologije u Nišu završeno. Znači, izgrađena je bolnica, urađeni su svi vanjski radovi. E sad, na proljeće, sada trenutno skupljamo sredstva da bi se na proljeće krenulo sa nastavkom radova, to jeste unutrašnje radove, treba dovesti i grube i fine i opremiti bolnicu. Mi planiramo da to završimo u septembru ove godine, kada ćemo vas vrlo rado obavijestiti sve o tome. Svakog 15. mi pokrećemo neku novu akciju i ove godine akcija je Stare stvari za novu nadu. Akcija je osmišljena tako da svako od nas posjeduje nešto staro, nešto što mu ne treba, nešto što je vrijedno, njemu da se ničemu ne koristi. Stare stvari možete da date u glasu. One će biti prodate i novac treba da naglasite da je to stvar koja se daje za akciju Nurdor. I prilikom prodaje tih starih stvari, novac će automatski biti uplaćen na Nurdorov račun. Svaka uplata na Nurdorov račun pomaže djeci obolelo je draga.